Molina aveva solo arco. Zamjenika dežurnika. U svezi jedne kaznene prijave se podnese. Ne, državno odvjetništvo. Molim? Šta? Nema takvoga zamjenika dežurnika. Ne, mora biti dežurni, uvijek mora biti dežurni. Ali mora državno i odvjetništvo imati svoje, USKOK ima svoje, to je odvojeno. Ne prima državno odvjetništvo stranke. A kako ću ja sad, kome ću, mogu li vama podnijeti kaznenu prijavu? Imate napisano? Ne, po zakonu o kaznenom postupku može se podnijeti usmeno na zapisnik. Ja hoću tako. Na državno odvjetništvo ne. Šta? Na državno odvjetništvo ne. Možete... Ne mogu podnijeti, čekajte, hoćete reći da ne mogu podnijeti kaznenu prijavu u odvjetništvu osobno? Da. Samo pisani put. A ko to kaže? Tako je... A po čemu odvjetništvo radi? Je li po zakonu ili ima svoja pravila? Ne, jer vi ste sad rekli... To se samo pisanicu predaju, pa to je, pazite, kaznena prijava se može podnijeti pismeno, kako ste vi rekli, predat. Može se podnijeti putem pošte, da. Može putem e-maila i usmeno na zapisnik. Znači stranka odlučuje, a može pardon i faksom. Znači stranka odlučuje kako će. Ne može to niko naturat stranci da, kako će. Da, stvar je tome kad državno odvjetništvo nema. Kako mislite da nema? Pa mora imati. Pa dežurno, koje bi... Pa dobro, ja sam nazvala to, obično ima svako odvjetništvo dežurnoga. To je sve državno odvjetništvo i USKOK. Tamo je isto dežurni koji zaprima te prijave u svijetu. Gdje? U USKOK-u? Pa ne može USKOK zaprimati. Pazite, postoje kaznena djela iz sfere USKOK-a i iz sfere državnog odvjetništva. To rade različite osobe. Ne može se oni miješati. Nema. Pa vi ste policajac, pa nemojte tako bucati. Putem možete predati prijavu. Hoću odmah, samo mi recite koja zakonska odredba Zakona o kaznenom postupku to propisuje. Odmah ću ja to napraviti, mislim danas, jeli? Ali ako ne znate odredbu, nemojte mi tako govoriti, molim vas. Ja znam milijardu posto da ovo što sam vam rekla, se kaznena prijava može podnijeti na nekoliko načina. I to određuje zakon. E sad vi hoćete reći da ste vi iznad zakona i da je odvjetništvo iznad zakona, jel tako? I USKOK. Jel to mi pokušavate reći? Ako je to prihvaćam, samo mi recite da je... Ja ovdje tu kod vas. Ne, draga gospođo, ja znam razliku između općinskog i državnog odvjetništva i USKOK-a. I znam razliku između ureda USKOK-a i glavnog sjedišta USKOK-a. Sve znam. Gospođo, meni su tako rekli ovdje. Ko vam je rekao? Gospođo koja radi u pisarnici kaznenog odjela, da morate ići na općinsko državno odvjetništvo. Ma nije istina, gospođo, kaznena prijava se može, naravno, dostaviti i usmeno izreći i državnom odvjetništvu. Mogu čak i njemu, on je, neću reći policajac. Može i policiji. Vi ste pravosudni, ili tako? Ne mogu vama. Postoji određena, znači, prvi stupanj, drugi stupanj, treći stupanj. Hrvatska ima tri stupnja. Znači, nadležnost. Draga gospođo, nadležnost... Nemojte...
A, ja znam da vi ne možete to meni pod ovaj argumentirati niti jednom zakonskom odredbom, a ja vama mogu da se može podnijeti državnom odvjetništvu. Znači, vi se ne možete pozvati na zakonsku odredbu, a šta je rekla u pisarnici, to me apsolutno ne zanima. Odrije, zašto vam nije dala? Da, mi okay. ne primamo stranke i da kaznenu prijavu možete podnijeti na općinskom državnom odvjetništvu. Od kada to? Ali ajde, molim vas, još jednom, kad smo se uzeli toliko vremena, zamolite gospođu da kaže zakonsku odredbu, ja ću biti zahvalna i ja ću još danas, znači, pismeno to napisat, poslat, bilo di. Nema zakonske odredbe, draga gospođo, ne znam zašto tratite moje vrijeme. Ne znam, isto tako... Da, je li vi hoćete reći da državno odvjetništvo ne mora raditi po zakonu o kaznenom postupku? Mora. Po osnovu. Pa onda? Mora raditi samo... Pa onda, draga gospođo, o čemu se radi? Neka gospođa iz pisarnice samo kaže odredbu i super. A po kojem zakonu? Oni albanskom rade ili kako? Samo pisane pute se možete obratiti. Pa čekajte, pa zašto mi preskačete pitanje? Meni je to sporno. Ako vi kažete, a recite mi, da državno odvjetništvo ne radi po zakonu, ja šta je odgovor prihvatit? Ali ne, pa evo, sad ste rekli, znači, to nije točno. Mislim, poznajete zakon. Ja da? Sam tu lajk, ja ću reći, ja da? Sam lajk. Okay. Znači, učili ste stvarnoj i mjesnoj nadležnosti. Znate da postoji određeni stupnjevi nadležnosti. Znači, morate krenuti od ničeg stupnja. Vi ne možete na županijskom sudu tu utužiti, prvo morate na općinskom. Je li to poznato? Je li ovo Cvitan? Nije. Gospođo draga, ja sam i došla zato što je to u nadležnosti ove državnog odvjetništva. Ja ne bih ovako gubila vrijeme, samo mi recite jednu stvar, evo oboje vas molim. Koliko vidim ovo sve do sad što ste mi rekli, nema veze sa zakonom o kaznenom postupku. Ako ja ne želim gubiti ni svoje ni vaše vrijeme, vaše je plaćeno da se nadodam, moje nije, dok boravim ovdje. Znači, ako odvjetništvo ne radi striktno po zakonu o kaznenom postupku, onda se postavlja pitanje čemu nam Sabor, čemu nam zakon i čemu nam Ustav, ako je odvjetništvo iznad. A ne znate mi ni reći, niko vam je rekao. Pa, gospođo, koja je radila ti sad? Pa, možete li mi dati njeno ime i prezime da ja nazovem na telefon? Ja ću je izvanka nazvat, neću sa toga telefona koji mi građani plaćamo. A vi spajate. Pa dobro, recite mi kako je ime i prezime. Ne mogu davati. A zašto ne možete davati? Pa ko plaća te djelatnike i vas ko plaća? Recite mi. Znači, ja ne mogu znati koga plaćam. Jel to govorite? Jel to govorite? Ovo ostalo na općinskom sudu. Znate, sad ste me malo zaintrigirali i još jedno ću pitanje vama postaviti i vama, gospođo. Jer sad mi otvarate novu dimenziju spoznaje. Mogu li vas pitati zašto nemate nijedno hrvatsko državno obilježje na svojim uniformama?
Jeste, vi niste uopće hrvatski policajt, niste. A da ste hrvatski, nemate, nije. Gdje vam je, ajde recite, šta je to? Grb, zakon o grbu kaže da se izvornik čuva u saboru i da se ništa ne smije, niko ne smije ništa mijenjati u grbu. Vi hoćete reći da je ovo hrvatski grb? Nije, gospođo, to je izmijenjeno. Pogledajte, čuva se u saboru izvorni grba po kojemu se moraju, zakon kaže, praviti svi ostali grbovi. Na uniformi, autu, papiru, zastavi, to nije, gospođo, to je... Znači, to je... Sad ste rekli da se moraju praviti svi... Po izvorniku. Po izvorniku, tako, evo. To ova, nije izvornik. Ova značka je napravljena po izvorniku. Nije, gospođo, pa znate vi kako izgleda izvornik? To je veleizdaja, draga gospođo. Ako zakon kaže, znači vas se apsolutno zakon ne tiče. Vi ne radite ništa po zakonu, ni vi pravosudni policajci, nemate ni jedan dokaz da ste hrvatski policajac. Ustavni sud. Oprostite, gospod, a evo vi mi pojasnite, bit ću vam zahvalna. Dajte mi jedan dokaz da ste vi hrvatski policajac. Pogledajte to. Molim vas, evo, nemojte tako ljuto. Ja vidite, znači službena iskaznica... Gospodine, to nije izvorni hrvatski grb. Nego kakav je? Zovite sabor. Ajde, kakav je? Krivotvoreni, lažni. A kakav je onda izvornik? Pogledajte u saboru. Zakon o grbu kaže da izvornik se čuva u saboru i da se svi grbovi moraju praviti striktno po tome. To je sve izmijenjeno. To što vi... Kako je izmijenjeno ovaj grb? Pa pogledajte, pa ćete vidjeti. Pa pogledajte kako original izgleda, pa ćete vidjeti. Ma i na vašoj osobnoj iskaznici, mojoj, nije ispravan grb. Pa morate onda ići u sabor, gore se žaliti. U sabor? Da. Znači, pojasnili ste mi sve, hvala vam lijepa. Znači, otvoreno, jasno i odgovorno kažem, vi niste hrvatski policajci. Državno odvjetništvo ne radi po zakonu o kaznenom postupku, a kada vam još ne dodam da svi zakoni nose jugoslavensku oznaku klase, onda, brate, gdje je država Hrvatska? Pozdravljam vas i hvala lijepa i drago mi je da nisam podnijela kaznenu prijavu.